stoga prekidam ovu sjednicu. 30. radna sjednica Skupštine kantona Sarajevo prekinuta je. Kvoruma nije bilo, a tako ni rasprave o epidemiološkoj situaciji. Oporbena četvorka inzistirala je na održavanju online sjednice. Predsjedatelj Skupštine Mirza Čelik smatra kako se sve moglo riješiti i danas u Domu mladih. Zakon o vladi i drugim imenovanjima nalaže da sve ono što nije razmatrano mora proći vladu, mora doći u skupštinsku proceduru i mi to da proslijedimo zastupnicima za održavanje prije sjednice. Kolegi iz Skupštine održani na poziv do predsjedateljice Danijele Kristić. Nisu došli predstavnici SDA. Čelik je zakazao novi sastanak kolegija za ponedjeljak, a potom i radnu sjednicu Skupštine. Četvorka je tražila online nastavak radne sjednice te moguću žurnu sjednicu. Dogovorili smo se da u konsultacijama s vladom do kraja sedmice, do petka, odredimo eventualno potrebu za održavanjem hitne sjednice iz oblasti zdravstva, pošto je vršilac dužnosti premijera Krivić, mogu reći opravdano, zatražio nekoliko dana kako bi prikupio potrebne informacije. Kako se ne mogu dogovoriti o formatu sjednice Skupštine, tako i različito tumače poslovnik. Obje strane skidaju odgovornost sa sebe, upirući prstom u one druge. Ako imamo policiju koja radi, administraciju koja radi, obrazovanje koje radi, šta je problem da mi imamo tu sjednicu? Sjednica je kao takva zakazana 12 dana ranije i zakazana je u adekvatnom prostoru. To što se je desilo sada u međuvremenu, pa njima ne odgovara, pa oni sada pokušavaju da od toga naprave neku dramu. Niti mi insistiramo na smjeni, niti na sjednici u kojoj će se raspravljati o datumu smjene vlade, niti o smjeni Čelika. Ovdje su prioriteti potpunosti. Drugi prioritet je stanje zdravstvenih radnika u CUS-u, kako im se može pomoći, omogućiti da imaju bolje uslove, da dobiju pojačanje u osoblju. Predstavnik SBB-a kaže kako je nazočio sjednici kolege iz praktičnih razloga, jer je znao da neće biti kvoruma na skupštini. SBB neće sporiti niti jedan niti drugi način održavanja sjednice. I ono što moram da kažem, nužno je da se desi sjednica, pogotovo ova hitna, s obzirom na epidemiološku situaciju. Tako se političke igre u Sarajevskoj županiji nastavljaju u nedogled. Na kraju dana opet se sa sigurnošću ne zna kada će biti ni radna ni žurna sjednica Skupštine.